Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, Židovi mrmljahu protiv Isusa što je rekao: Ja sam kruh koji je sišao s neba. Govorahu: Nije li to Isus, sin Josipov? Ne poznajemo li mu oca i majku? Kako sada govori, sišao sam s neba? Isus im odvrati: Ne mrmljajte među sobom. Nitko ne može doći k meni ako ga ne povuče otac koji me posla. I ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Pisano je u prorocima: Svi će biti učenici Božji. Tko god čuje od oca i pouči se, dolazi k meni. Ne da bi tko vidio oca, doli onaj koji je kod Boga. On je vidio oca. Zaista, zaista kažem vam, tko vjeruje, ima život vječni. Ja sam kruh života. Očevi vaše jedoše u pustinji manu i pomriješe. Ovo je kruh koji silazi s neba, da tko od njega jede, ne umre. Ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha, živjet će u vijeke. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. Hvaljen Isuse Marija, dragi smokvaši i smokvašice. Često Bog je u Starome Zavjetu najavljivao ono što će se u punini dogoditi u budućem, u Novom Zavjetu, i zato moramo često događaje iz Staroga Zavjeta, iz Novoga Zavjeta čitati paralelno ako želimo do kraja shvatiti što nam oni govore. Tako u današnjem evanđelju čitamo kako su Židovi krenuli mrmljati protiv Isusa. Taj glas mrmljati, ta riječ mrmljati ne upotrebljava se toliko često, i to bi nam trebalo signalizirati da trebamo povući paralelu između ovog događaja i događaja kada su Židovi također mrmljali u pustinji. U pustinji su mrmljali jer su žalili što su izašli iz Egipta, žalili su što su eto sada će pomirati gladni u ovoj pustoši, a u Egiptu su, kako sami kažu, živjeli uz pune lonce. Pa i sada Židovi mrmljaju protiv Isusa koji ih je došao izvesti iz ropstva, povesti jedan drugi izlazak. Mrmljaju zato što žale za vremenima kada je Isus bio samo jedan učitelj, jedan mudrac koji je činio dobro, koji je zdravljao ljude. No sada je počeo Isus sablažnjavati, počeo govoriti neke stvari koje se Židovima nisu sviđale. I zato mrmljaju, žale za vremenima sa početka Isusova javnog djelovanja ili možda za vremenima kada Isus bio običan, koristan radnik koji drugima izlazio u susret i ispunjavao njihova očekivanja, uklapao se u tuđe matrice života. Način na koji Bog odgovara na ovo mrmljanje u pustinji strpljivo dokazuje Židovima da su u krivu što mrmljaju, tako što im na njihovo prigovaranje da nemaju hrane daje nebeski kruh manu. Isus odgovara na način što daruje pravi nebeski kruh, sebe za hranu. Započinje govor o Euharistiji. Govori da je On taj nebeski kruh koji silazi s neba i koji mi moramo blagovati. Današnjem slušatelju, nama koji smo navikli na govore Euharistike o tijelu Kristovu, ovo možda ne djeluje toliko sablazno, no možda bi i trebalo djelovati sablazno, isto kao što je i Židovima toga doba djelovalo. Jer ideja da Bog koji je sve stvorio, koji uzdržava sve, koji ima moć nad životom i smrću svakoga od nas, nad cijelim svemirom, da On postaje komad kruha koji ćemo mi jesti, to se protivi svakom naravnom religioznom poimanju i poimanju božanstva koje imamo u sebi. Kad bismo zaista iskreno razmislili o Euharistiji, o tome što ona jest, koje sve implikacije za sobom vuče, prirodno bi nam bilo da se pobunimo, jer to je nešto što ne može samo tako ući u naš koncept. Možda je problem što se ne bunimo jer stvari svoje vjere uzimamo zdravo za gotovo. Pa eto, to je tako, ja to radim, bez da smo
se s njima ozbiljno pozabavili. I zato mnogi koji su slijedili Isusa odlaze od njega. Ovo nisu mrmljali farizeji koji su od početka bili protiv Isusa, nego Židovi koji su s Isusom bili oduševljeni, sada zbog ovog govora odlaze od njega. No apostoli ne odlaze, a vjerujemo da su i oni bili sablažnjeni. Nisu mogli shvatiti što to Isus govori, ali ipak ne odlučuju otići od njega, jer su vidjeli da Isus ipak donosi život. Da iako postoji nešto što Isus govori, što ne mogu shvatiti, da ipak trebaju otvorena i ponizna srca pristupiti Isusu i prihvaćati stvari koje možda u ovom trenutku ne razumijemo. Pa vjerujem da i mi u vjeri često nailazimo neke stvari protiv koje se može naša nutrina buniti. Možda nekakav sadržaj vjere, možda moralni nauke, koliko god se možda trudili i istraživati, nekako nam neke stvari do kraja ne sjedaju. Ali znamo da je Krist crkvu utemeljio i da je poslao Duha Svetoga da ju vodi. I možda nekada ne bismo trebali sve shvatiti. Naravno, bunit ćemo se protiv onog što djeluje kontradiktorno i protivno. Ali neke stvari koje ne možemo dokučiti, ipak treba otvorena i ponizna srca prihvatiti, jer dolaze od Boga, Boga koji daruje život. U konačnici mi ne moramo razumjeti kako cijelo naše tijelo funkcionira da bismo ga prihvatili i živjeli. Pa tako nekada i stvari u vjeri trebamo težiti da ih razumijemo. Ali do kraja one nam ipak ostaju skrivene, jer Bog je toliko velik, njegova tajstva su toliko velika da ih mi ljudi do kraja nikada nećemo shvatiti. Ali ono što možemo je do kraja Boga prihvatiti, da zavlada našim životom, pustiti ga u dubine naše duše, da nas promijeni.